Od ranih jutarnjih časova prijatelji i rodbina su počeli pristizati u dom porodice Mičić kako bi izjavili saučešće i pružili podršku ožalošćenoj porodici. Od 11 časova započeo je komemorativni skup u Centru za kulturu Semberija. Komemoraciji su prisustvovali visoki funkcioneri i predstavnici vjerskog, kulturnog i političkog života Bijeljine, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Mićo Mičić ostaće upamćen kao čovjek koji je svojim radom i dostignućima zadužio saradnike i buduće generacije i koji je dao izuzetan doprinos razvoju Bijeljine, Semberije i cijele Republike Srpske. Njegov život i rad služit će kao svijetao primjer kako se treba odgovorno odnositi prema ljudima, svojoj sredini i Republici Srpskoj. Da se oprostimo našeg gradonačelnika Miće jednom rečenicom Jovana Dučića, koja je uklesana na spomeniku, to je bisti koji se nalazi u našem parku, a koji je naš gradonačelnik donirao. A ona glasi: veliki čovjek nađe načina da vas uveliča, a mali čovjek da vas unizi. Počivaj u miru, moj gradonačelniče, dobri čovječe, i Bog da ti dušu prosti. Dragi Mićo, jedan poznati filozof je rekao: junaci mogu umrijeti, ali će se vječno pričati o njihovim djelima. Ti nisi umro jer će te nadživjeti djela koje si stvorio. Na našem groblju će biti spomenik gdje ćemo moći zapaliti svijeću, ali ti dobro znaš i mi znamo da gdje god se okrenemo i oko sebe postoji trajni spomenici tvog plodonosnog rada. Mićo Mičić ostaće upamćen kao gradonačelnik u čijem je 15-godišnjem mandatu grad Bijeljina doživio izuzetan razvoj, grad prepoznatljiv u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i regionu. Ostavio ogromno, a veliko nasljeđe velikim djelima koje je izgradio i stvorio za svoga života Mićo Mičić. Prije svega zdravu porodicu, na taj način pokazao kako to treba da čine drugi, stvorio je sjajne odnose u gradu Bijeljina, koja je godinama samo napredovala. I naprosto ostaće da velika praznina, ostaće velika tuga svih nas koji smo ga poznavali. Nakon komemorativnog skupa na gradskom groblju u Pučilama, obavljeno je opelo i sahrana. Ni kiša ni omela brojne građane da na vječni počinak isprate Mičića, kojeg će, kako kažu, pamtiti kao velikog i dobrog čovjeka i političara.